Ovo je video broj 8 tečaja za sačuvano uokvirenje kojeg je realizirao Rinaldin. Tečaj obuhvaća 14 videa, a pripremio ga je i predstavio Mal Reynolds, priznati autoritet na tom polju. There are occasions when you have artwork on board. U nekim slučajevima slika koju treba uokviriti je nešto deblja. To može biti, na primjer, akvarel na kartonu. Debljina kod sačuvanog uokvirenja može predstaviti problem, budući da kad se postavlja paspartu na debljoj slici, pritiskom na vanjski rub paspartua, rub otvora teži podizanju. Ovaj se problem može riješiti na dva načina. Prvi način sastoji se u upotrebi jednog kartona iste debljine slike sa otvorom tako da slika udobno uđe unutra. Fiksirati sve skupa trakom gumiranog platna. I ovo je rezultat. Pogledajmo sada drugi način kako riješiti problem deblje slike. Uzeti komade kartona škarta koji imaju istu debljinu slike i acid free ljepilom zalijepiti ih na kartonskoj poleđini. Na kraju odrezati višak kartona. Sve proizvode za sačuvano uokvirenje naći ćete na sajtu rinaldin.com.